Pozdrav, dragi moji. Dobrodošli nazad na moj kanal. Veliki pozdrav. Sila Turkoglu Halil Ibrahim Ceyhan je jedan od najzanimljivijih i najvoljenijih parova. U svijetu turskih časopisa ponovo su došli u prvi plan romantičnom odlukom. Par je privukao pažnju izvanrednim rješenjem koje je primijenila Sila Turkoglu, koja je imala problema sa plaćanjem stambenog duga. Sila Turkoglu odlučila je da se preseli kod Halil Ibrahim Ceyhana, kako bi spasila svoj dom i okrenula novu stranicu u svom ljubavnom životu. Sila Turkoglu i Halil Ibrahim Ceyhan postigli su veliki uspjeh u poslovnom i ljubavnom životu, glumeći u televizijskoj popularnoj seriji Emanet, koja je ostavila veliki trag u turskoj televizijskom svijetu. Ljubavna priča para, koja je započela na snimanju televizijske serije, nastavila se i u stvarnom životu i sa velikim interesovanjem pratili su je obožavaoci. Međutim, nedavno je sve iznenadila neobična odluka koju je donijela Sila Turkoglu zbog dugova za kuću. Financijske poteškoće Sile Turkoglu uzrokovane njenim stambenim kreditom, koje neko vrijeme nije mogla platiti, dovele su mladu glumicu u opasnost da izgubi dom. U ovoj teškoj situaciji Sila Turkoglu i Halil Ibrahim Ceyhan donijeli su izvanrednu odluku. Sila je u izjavi na društvenim mrežama rekla: odlučila sam da se udam za svoju voljenu osobu kako bi spasila neke stvari i započela novi život. Ova izjava izazvala je veliku pažnju kako medija, tako i obožavatelja. Veliki pozdrav!